Lijep pozdrav! U prošloj smo lekciji iznijeli nekoliko problema i pitanja o razlici između znanosti i pseudoznanosti. Sada ćemo se pozabaviti pojmom pseudoznanosti. Odmah primjećujemo da pseudoznanost, kao i svi pojmovi s prefiksom pseudo, ima negativne konotacije. Najčešće se pseudoznanstvenim tvrdnjama ili teorijama nazivaju one tvrdnje koje se predstavljaju znanstvenima. One pretendiraju na status znanosti, a zapravo su neznanstvene i neutemeljene u znanosti. Međutim, problem nastaje kada znanstvenici napadaju pseudoznanost bez da konkretno naznače problem. Oni naime smatraju da se podrazumijeva koje su to glavne karakteristike znanosti koje je dijele od pseudoznanosti. Primjerice, doktor znanosti Dejan Vinković, fizičar s Prirodoslovno-matematičkog fakulteta u Splitu, ističe nekritički odnos prema pseudoznanosti u medijima i općenito u hrvatskim institucijama. On međutim ne navodi konkretno po čemu su prakse o kojima govori pseudoznanstvene, osim pozivanja na činjenicu da prozvani pseudoznanstvenici iznose neistine. To je razumljivo jer on računa na informiranu publiku. No zastupnici alternativnih ili pseudoznanstvenih metoda smatraju da je u ovom slučaju riječ o bahatom i netolerantnom napadu kojim se želi diskreditirati neistomišljenike bez da se uzme u obzir mogućnost da navedene metode zaista djeluju. Stoga je najbolje krenuti s pitanjem o tome što razlikuje pseudoznanost od znanosti i što bi to znanstvenu metodu trebalo učiniti superiornom pseudoznanstvenim metodama. Da bismo mogli prepoznati kada je neka tvrdnja ili teorija pseudoznanstvena, potrebno je što preciznije definirati što podrazumijevamo pod pojmom znanost. Time smo ušli u područje filozofije znanosti, koja je dio filozofije koji pokušava rasvijetliti značajne aspekte znanosti i znanstvenog istraživanja. U sljedećoj ćemo lekciji naučiti što je demarkacija i zašto je taj pojam važan za razlikovanje pseudoznanosti od znanosti. Dotad, lijep pozdrav!